Ivica Kostelić izabran je za najboljeg sportaša, a ne Marin Čilić. E sad, onda su krenula priča, Marin Čilić, joj, sultno, što je važno, što nije, ali služba koja odlučuje u Hrvatskom olimpijskom odboru je u stvari dala pravi akt, pravu odluku, pa možemo li sad čuti iz prve ruke koji je to kriterij? Naravno, prije svega Marin Čilić je izuzetan sportaš i izuzetan čovjek. I ja mogu reći moj osobni prijatelj i silno smo svi ponosni na njegov uspjeh, koji je povijesni uspjeh hrvatskog tenisa. Uz Gorana to je jedini Grand Slam koji je neko od Hrvata u pojedinačnoj konkurenciji osvojio. Uz Ivu Majoli. I Iva Majoli, tako, naravno u ženskoj Roland Garros. Dakle, to je nedvojbeno. Ono što je vrlo lako razumjeti je da je protekla godina bila olimpijska godina i da su olimpijske igre multisportsko natjecanje koje se događa jednom u 4 godine. Jel? I da olimpijske igre su najviši rang natjecanja na svijetu i osvajanje olimpijskog odličja je nešto što zapravo je najveća čast svakom sportašu i svakoj zemlji. Prema tome, za Hrvatski olimpijski odbor je normalno da osvajač olimpijskih odličja ima prednost pri izboru u odnosu na isto tako sjajnog i po sportskom uspjehu povijesnog dosega Marina Čilića. Ako vam to šta pomaže, mislim, možete to na neki način usporediti s tim da vi imate 4 Grand Slama godišnje, jel? Da je jedan Roger Federer osvojio 16 ili 17 Grand Slamova u svojoj karijeri, a svega dva olimpijska odličja, jedno, koliko se sjećam, zlato u Pekingu u parovima i jedno odličje u Londonu. Jel, prema dobro, logičan. A kada bi onda Marin Čilić eventualno mogao dobiti tu titulu najboljeg sportaša? Da osvoji olimpijsku medalju? Pa prije svega da nije olimpijska godina. Mm-hmm. Dakle, da se to događa, ako osvoji Grand Slam u 2015. u ovoj godini, mm-hmm, onda će to nedvojbeno biti top kandidat za jednu takvu prestižnu nagradu. Je li vas zasmetalo to? Jeste li očekivali u stvari? Vjerojatno jeste, naravno, puno utakmica u nogama ovakvog tipa. Nije prvi put da se, pa i na trenerskoj razini, ljudi ne razumiju ili nemaju ovoga iste poglede na uspjehe, ali očekivali ste sigurno ovakvu reakciju? Ne, nisam očekivao, ali reakcije takvog tipa zapravo uvijek dolaze. I one isto tako, ja razumijem i reakciju. Svaki nacionalni savez na neki način štiti i promovira interese svojih sportaša ili sportašica i to je apsolutno njihovo pravo. To nije nikome, ja to nikom ne zamjeram, jel? Ali u ovom slučaju, primjerice, meni više smeta što taj isti savez nije, primjerice, išao za tim da Marin Čilić dobije godišnju nagradu Franjo Bučar, koja je najviša državna nagrada u sportu za jednogodišnji uspjeh, nego je evo sad se pojavio sa jednim takvim promišljanjem. Što se tiče, da ne bi ostalo da sam nešto vam zatajio, što se tiče onog drugog dijela koji isto tako ljudi propitivali, Marin Čilić je bio i u kandidaturi za promicatelja hrvatskog sporta u svijetu. Jel? Morate znati da pri tome nije toliko bitan sami sportski rezultat, koliko je bitan doseg tog sportskog rezultata ili tog nastupa spram javnosti svjetske i utjecaj na promicanje Hrvatske kao zemlje u svijetu. E sad da objasnimo gledateljima, govorimo o nogometnoj reprezentaciji, reprezentaciji i prvoj utakmici na svjetskom prvenstvu i Marinu. Prvu utakmicu svjetskog prvenstva gledalo je negdje preko 1 milijardu ljudi. Dakle, 1 milijardu ljudi je jednostavno bilo upoznato, bilo svjesno o tome šta je Hrvatska, gdje je Hrvatska, čuli su, svi su komentatori je pozicionirali i u sportskom i svakom drugom pogledu. A, nažalost, ako gledate podatke, u Hrvatskoj niko ne voli nikakve analize, brojeve i slično, ako gledate podatke CBS-a, finale US Opena je bilo puno manje gledano i to smo mi isto tako uzimali u obzir. Zbog toga što se igralo u ponedjeljak, popodne, bilo je primjerice pola manje gledano nego finale žena koje se igralo dan prije u nedjelju. Tako da sve to kad smo uzeli u obzir, bilo je nedvojbeno da je taj promidžbeni efekt nastupa
nogometne reprezentacije bio u ovoj godini dominantan. Kad govorimo o toj komisiji, koliko ljudi sačinjava komisiju koja odlučuje o tome? Pa mislim da ih ima jedno 8-9, ovako nešto. Dobro. Mislim da ja se... nisam član komisije, niti sudjelujem u njenom radu. E, dobro, to je dobro da ste naglasili, da ne moram ja govoriti. Mislim da je 2001. kad je Wimbledon osvojio Ivanišević, da je i te godine bila reprezentacija najbolji promicatelj. Pa moram priznati da se toga više ne sjećam, ali dobro. Mislim da jednostavno to... Hoće li Marin Čirić zamjeriti to vam? Ne znam, mislim, to mislim... trebate Marina pitati. Dobro. 2014. prije što krenemo onom kraju koju Megi tebe najviše zanima, jer obožava nogomet, kako bi ocijenili? Gledajte, mi smo jako zadovoljni nastupom naših sportaša i sportaša u protekloj godini. Pođite od čiste opet statistike, od onoga što nije neki dojam vas ili Megi ili mene, to je da je osvojeno 300 odličja, od toga 100 zlatnih. Znači svaki, praktički svaka tri dana neko od hrvatskih sportaša ili ekipa je osvojio neko zlatno odličje. Dakle, svaki tri dana se negdje u svijetu vijorila hrvatska zastava, svirala hrvatska himna. I tu nema, hrvatskom sportu nema premca što se tiče promicanja Hrvatske u svijetu. A ne samo to. Mnogi će možda zamjeriti, ali ja ću vrlo jasno reći da je hrvatski sport je jedan od rijetkih dosignuća Hrvatske koji je međunarodno konkurentan. Gdje se mi ravnopravno nosimo sa svim drugim nacijama, puno većim nacijama. Uzmite primjer samo naših jedriličara. Engleski kraljevski jedriličarski klub ima, ja mislim, 7-8 puta veći proračun nego čitav Hrvatski olimpijski odbor. Ali zato more, Šime, Fantela i Marinić i Bambi i Tina se s njima ravnopravno nose. Prema tome, to je snaga hrvatskog sporta.